Dom tehnike na Runu ugostio je najbolje računalne znalce. Održana je mala programska olimpijada, a 35 najboljih iz Zagreba, Popovače i Zadra odmjerilo je svoje programske vještine na natjecanju za najmlađe Informatijadi Božo Težak. Uz samu programersku olimpijadu održana je svečanost pod nazivom Najbolji uz najbolje, gdje je u središtu pažnje bilo posebno priznanje Sisavac godine, namijenjeno neinformatičkim pojedincima za njihov izvanserijski doprinos društvenom životu grada Zagreba i Republike Hrvatske. Sisavac godine dodijeljen je Sandri Perković, kao prvoj javnoj neinformatičarki godine. Dobar dan, hvala svima što ste me pozvali. Čestitam svima na uspjehu i nadam se da će takvi uspjeh još i bolje postavljati u budućnosti. Ja sam išao raditi sa Žužićem i znam da to nije što rade nimalo lak posao, tako da evo svima sretno želim. Sandra je svojim radom, ponašanjem i rezultatom navela organizatore da izvedu malu feštu upravo njoj u čast. Kao prvi i jedini dobitnik obaju najviših priznanja grada Zagreba, Zagrebački računalni savez će na taj način još snažnije nastaviti sa svojim radom na poticanju darovitosti. Informatijada je posebna po tome što se jedina u svijetu održava, znači, za sve uzraste, od prvog osnovne do 4. srednje. Isto tako tu je bilo danas djece i vrtićke dobi, tako da sve ranije počinjemo kroz te radionice, pripreme za natjecanje i sama naša natjecanja, rad sa djecom. Dodijeljeno je i posebno priznanje Zlatni krok Alien, namijenjeno mladim informatičarima za njihova izvanserijska postignuća, zbog kojih ih se može nazvati i hrvatskim kompjuterskim izvanzemaljcima. Čujem da si dobio neku medalju, šta je to? To je medalja Zlatni krok Alien. Znači ti si alien, vanzemaljac? Nisam vanzemaljac, ali je ta medalja Zlatni krok Alien. Pa prije 7-8-9 godina smo kolegica Željka i ja počela raditi sa tom malom dječicom i eto vidite sada. Sad su oni veliki, 1. srednje, 4. srednje. Ovakvu fenomenalnu tradiciju koja omogućuje darovitima da se iskažu u najranijoj dobi, Hrvatska mora njegovati i sačuvati i u informatici i u matematici i svugdje gdje su najmlađi talenti prisutni. Jedna od najboljih načina kako da se uči mlade natjecatelje, tako da ih stari natjecatelji koji su se prije natjecali prosljeđuju svoje znanje dalje. Tako je mene učio moj mentor Luka Kalinovčić i tako je red na meni da dalje proslijedim to znanje.